gledatelji, dobar večer u emisiji 1 na 1. Prošlog tjedna razgovarali smo o politici, večeras nećemo toliko o politici, nego o nekim dosta važnim temama. Sa nama je ovdje čast mi je zapravo ugostiti jednog od vodećih oftalmologa u ovom dijelu svijeta, mogu slobodno tako reći. Također osnivač i ravnatelj klinike Svjetlost, profesor dr. Nikica Gabriš, dobar večer. Dobar večer. Evo, jednom dohu ovako, kako ste nam stigli, ste nam na jug, malo privremeno ili... Privremeno, ali uvijek sa radošću dođem u Dubrovnik, to je grad moje mladosti, uvijek lijepih sjećanja i dobrih događanja i nekog posebnog, mističnog, pozitivnog duha. Rodni kraj, naravno. Pa, rodni kraj isto, volim svoj Metković i dio smo iste županije, ali Dubrovnik je sigurno najprepoznatljivija brend u cijeloj Hrvatskoj, a i šire. Dakle, kad vi dođete vani, ljudi nisu čuli za Croatia, where is Croatia, pa nas vrstavaju u Ukrajinu, u Češku, onda kažete bivša zemlja Jugoslavija, aha, Jugoslavija, to opet ne znaju gdje. Ali kad kažete Dubrovnik, svi znaju gdje. Prepoznatljivo svakako. I onda vas se ozari, svatko se nasmije i svatko nosi neku lijepu uspomenu iz Dubrovnika. Tako da kad spomenete da ste rođeni blizu Dubrovnika ili da poznajete Dubrovnik, onda nekako dobijete osmijeh koji olakša dalju komunikaciju kad ste u svijetu. To je jako lijepo svijet. Prije nego što počnemo sa večerašnjom emisijom, pogledat ćemo jedan kratak video kako bismo gledateljima dočarali o čemu ćemo večeras razgovarati, ali i ono o čime se naravno bavite. Poštovani gledatelji, također ću naglasiti da će tijekom emisije biti otvorene telefonske linije, tako da možete nazvati čim vidite broj ispisan na dnu ekrana. Idemo sada na video pa se vraćamo u studio. U svakom čovjeku postoji dio Božje kreativnosti. Ta kreativnost sastoji se u tome da naše misli i ideje smo sposobni pretvarati u djela. Misli prvo proizvode želje i želja nastaju ciljevi. Da bi se ciljevi ostvarili, potrebno nam je da imamo plan i akciju. Akcija oblikuje djelo, ponavljanjem djela stvara se navika, navika oblikuje karakter, a ljudi koji imaju karakter imaju budućnost. Svjetlost je ideja, svjetlost je moj život i svatko od nas traži neku svoju svjetlost koja ga pokreće u životu. A ja sam sretan da sam svoju svjetlost našao u Heinzlovoj i da sam uspio zapaliti niz drugih svjetlosti u Hrvatskoj i regiji. I ja mislim da će još biti tih svjetlosti koje će širiti zdravlje, dobrotu, prosperitet i davati priliku mladim ljudima da se razvijaju, istovremeno i pacijentima da progledaju. Ovo je klinika, ovo je bolnica, dakle to je specijalna bolnica koja zapošljava preko 65 ljudi samo u Zagrebu. Da biste vi 20 godina opstali na tržištu, razvijali se, rasli, zapošljavali nove ljude, odgajali nove ljude, nove operatere, da biste bili konkurentni sa ostalim klinikama koje se isto tako trude i ulažu, morate imati izvrsnost. Koji trenutno rade u klinici Svjetlost, profesor Gabriš koji vodi kliniku, ja, docent Lazić, docentica Mravičić, naš anestezilog dr. Sačak, naša glavna sestra operacijske sale je zapravo jedna baza koja je startala sa Svetog Duha. Mi smo svi tamo radili i počeli smo kao jedan dobar tim. Nije bilo lako otići iz bolnice, iz državnog sustava koje pruža jednu sigurnost, doći na slobodno tržište, raditi sa pacijentima za koje nisi znao hoće li se vratiti, čekati i vidjeti hoće li neko nazvati, hoće li ljudi biti zadovoljni. Dakle, bila je to jedna priča u kojoj u prvim godinama postojanja Svjetlosti nije bilo tako grandiozno doći u Svjetlost, nego se trebalo itekako pomučiti da bi se taj brend Svjetlosti stvorio iz temelja i uložiti dodatnu i ekstra energiju, jer smo znali da ulažući sebe zapravo i ulažemo i u svoju budućnost i budućnost oftalmologije. Povijest refraktivne kirurgije, kad je profesor Gabriš nabavio prvi laser koji se zvao Action Lambda, došao iz Japana i on je ujedno bio prvi kirurg koji je započeo sa površinskim ablacijama, odnosno prvim metodama skidanja dioptrije na ovom području. Vinda Maris, kojeg vidite iza mene, to se trenutno smatra najnaprednijim i najbržim laserom na svijetu.
klinika Svjetlost nije 20 godina u ovoj velikoj zgradi, nego je počela kao manja svjetlost i polako je rasla. Naš čelnik kuće ima vrlo dobru viziju i on je zapravo zamišljao ovu kliniku ovako velikom kako je sada, a neki od nas su možda onda rekli da je malo lud. Principi kako sam ja ljude biro i kako ih učim moraju biti u svim ustanovama. Zgrade, prostori, aparati, namještaj, to je sve materija. Materija nema život ako nema u sebi duh, a taj duh je energija. Energiju stvaraju ljudi. Ja bih to nazvao kod svjetlosti. Ja sam učio prve svoje suradnike i nikad nisam skrivao znanje od njih, dapače ne postoji tajna koju ja ne bih predao svojim asistentima. Zato što je to način da mi se razvijamo. Ali isto tako, kad ih ja nešto naučim, oni da bi išli dalje, moraju znanje koje su dobili od mene prenijeti na nekog drugog. Znači, nagrada za napredovanje je dijeljenje znanja, a ne zadržavanje znanja za sebe. U svjetlosti mi je bilo fascinantno da zapravo ti mladi ljudi su mene isto tako mladu educirali i sad dolazim u situaciju da ja zapravo educiram ove druge mlađe. Ja sam učen na isti onaj način na koji ja danas učim ljude na čijim sam ovdje na čelu, a to je da ja ne mogu da napredujem niti da idem nekad dalje ako onoga koji je došao iza mene nisam učio svemu onome što ja znam. Jednako je važna i tehnologija i ljudsko znanje. Jednostavno idu u kombinaciji i nerazdvojivi su. Jedina razlika po meni je što vrhunsku tehnologiju svatko ko ima novaca može kupiti, ali znanje ne može. Pacijent je ovdje glavni, on je za nas Bog, a doktor je u funkciji tog pacijenta, u funkciji tog Boga. Velika je sreća kad vidite kad pacijent se drugi dan rasplače nakon nekog zahvata gdje sve vidi. Zato je moj posao prekrasan i lijep. Bravo, ti si ovo sve već napravila, tako? Ljudi su naše bogatstvo i što mi više tih punktova imamo, to je veća mogućnost za zapošljavanje mladih ljudi, njihovo unapređenje i naravno svjetlost je vječna. Tendencija kuće i rada u ovoj kući da ne stojimo na mjestu, da pratimo sve što se događa u oftalmologiji glede nove tehnologije, glede novih spozna. Zadnjih 10 godina napredak u oftalmologiji je ogroman i lijepa je stvar živjeti u tako zanimljivim i raditi u tako uzbudljivim vremenima. Ono što ja osobno najviše radim jesu operacije katarakte ili sive mrene. Operacija katarakte ili sive mrene je danas najizvođenija operacija u oftalmologiji i jedna od najizvođenijih općenito u medicini. To je jedna jako lijepo područje medicine gdje vi zapravo pacijentu koji dođe sa slabim vidom zbog sive mrene, odnosno zamućenja njegove prirodne leće, operacijom vratite dobar vid u vrlo kratkom vremenu. Razvojem premium leća pacijent danas operira mrenu, zahvat traje negdje 10 do 15 minuta, radi se u lokalnoj anesteziji, potpuno je bezbolan. Pacijent nakon toga ide doma, sutra ujutro dolazi na vizitu, skida se tufer. Ako je dobio tu premium leću, pacijent već nakon dan, dva može lijepo vidjeti na daljinu, na blizinu, na srednju udaljenost bez naočara. Klinika Svjetlost se osvojila tog takozvanog oftalmološkog Oscara, dakle nagradu kao najbolji life surgery, odnosno najbolje operacije koje smo izveli u svjetlosti, koje su gledali kolege u Milanu i u 5 drugih centara. Svjetlost je i postala klinika na taj način da je ujedinila klinički rad, rad sa pacijentima, što je kruh naš svakdanji i što je najbitnije. A recimo nekakav šlag na tortu su predavanja, držanje nastave studentima i znanstveno-istraživački rad, da mi nešto sami izumimo. Mi uvijek Hrvatsku smatramo malim narodom, malom zemljom, onoliko si mal koliko sam u sebi smatraš zapravo. I putujući svugdje po svijetu, ja danas, gdje god da sjednem, nemam nikakvog srama reći da radim u svjetlosti. Ne očekujem da će mi neko od tih kolega iz Amerike, Njemačke ili Francuske impresionirati sa tehnologijom koju koristi, sa načinima operacije koje koristi ili sa tipom istraživanja znanstvenih koji radi. Mi to sve imamo ovdje u svjetlosti. I to mi daje veliku sreću u životu, da osjećaš se stvarno dobro, ne osjećaš se mali u svijetu.
Budućnost klinike Svjetlost je da se razvije još nekoliko klinika u oftalmologiji, a mislim da ćemo raditi i na konsolidaciji zdravstva privatnoga. Dakle, sve što je dobro privatno, zajedno sa grupom ljudi i investitora, ja mislim da treba napraviti počet ne samo privatne oftalmologije, nego privatne bolnice i pokazati da je Hrvatska sposobna imati moderne privatne bolnice koje će biti u rangu evropskih i svjetskih bolnica. Evo ga, vidjeli smo video koji nam je nekako dao okvira ovoga o čemu ćemo razgovarati večeras. Idemo mi od samoga početka. Vi ste u videu rekli moja ideja je život. Tako ste opisali nekako kliniku Svjetlost. Mi ćemo krenuti od još većeg početka. Zašto Svjetlost? Pa Svjetlost je jedna vrlo, vrlo interesantan pojam i ljudi često o njemu ne razmišljaju. Dakle, većina ljudi kad stvara vlastite poslove, onda očekuju da će se zvati klinika Gabrić ili tako nešto. Međutim, svjetlost je jedna posebna energija. Dakle, ona je nastala 13,7 milijardi godina od danas unatrag kad se desio Big Bang. Znači, tada, od tada, tako veliki prasak, dakle i vjera i znanost se o tome slažu, i ona 13,7 milijardi godina putuje do danas i ovo sve što vidimo zapravo su odjeci te svjetlosti. Ali šta je svjetlost? Svjetlost je energija, svjetlost je novi početak, novi život. Znači, svjetlost dava čovjeku neku unutrašnju snagu, ne samo vid, nego ga kad ste prosvjetljeni i kad imate tu neku duhovnost, onda je to jako, jako dobro za čovjeka. A u svakom od nas se dešava borba svjetlosti i tame. Dakle, svatko od nas ima dobrog i lošeg vuka u našem srcu. Znači, višeznačno je to svjetlost. Apsolutno višeznačno. Znači, ko će pobijediti, svjetlost ili tama? Pobijedit će uvijek ono što hranite. Prema tome, svjetlost je pozitivna osobina, kako smo mi u psihologiji učeni, a tama je negativna osobina. Iako to zapravo u stvarnosti nije isto. To je jedinstvo suprotnosti. Ne može svjetlost bez tame i tama bez svjetlosti. Ali koliko je svjetlost važna, zamislimo samo da na 10 minuta zatvorimo oči i da pokušamo izaći sa našeg sad kauča ili iz ove dvorane doći do ceste, otići u dućan ili otići nešto napraviti bez da... Znači, svjetlost je jako važna u životu i za vid, ali je ona duhovni pojam i zapravo govori o početku stvaranja života i nastavku života i jednoj pozitivnoj energiji koja ljudima dava snagu i vjeru u dalji život. Kako ste uopće nadošli na ideju da otvorite jednu kliniku? Pa gledajte, stvar je bila, kad se sad se mora vratiti 30 godina unatrag. Dakle, bio sam dva put politički podoban i dva put politički nepodoban. Znači, kad sam bio podoban, onda sam dobivao priliku da radim, da se razvijam. Kad sam bio nepodoban, onda sam morao čekati da se promijeni stranka, zato što u nas je sve prepolitizirano. I onda, ako pripadate određenom političkom plemenu, onda su vam vrata širom otvorena. Ako ne pripadate po tom političkom plemenu, vi ne možete napraviti. I onda sam shvatio da zapravo najvrijedniju stvar koju ja imam negdje 2000. godine je zapravo moje ideje, moja pamet. I mislio sam zašto bi ja gubio vrijeme u državnoj bolnici, kad u državnoj bolnici Hrvatska se presporo razvija, bio je rat. Idem ja dignuti kredite i idem ja ispuniti svoju ambiciju, ja bi se takmičio sa svijetom. I na kraju se to pokazalo kao jedna dobitna kombinacija. Znači, ja sam vjerovao da se mogu takmičiti sa ljudima koji su iz Njemačke, iz Amerike, iz drugih. A to vam je najjednostavnije objasniti. Zašto bi Njemac vozio bolje biciklo nego Hrvat? Trebate dobiti biciklo ili kupiti biciklo, neko vas treba malo pridržati u početku, dalje vrtite i nema nikakav razlog da ne bi mi pobjeđivali druge. E, znači, u meni ta kompeticija, osjećaj natjecanja mi je otvara... Želja za dokazivanje. Znači. Želja za dokazivanje, to mali Metkovčan bi htio biti. Veliki u svijetu. Da, biti ono veliki. Je... Zato što, nažalost, kad vi kažete da ste iz Hrvatske, često puta doživite neku vrstu podcjenjivanja koja je obučena u neke fine rukavice, a mi smo neka niža vrsta. A to onda u meni budi inat ili želju da pokažem da mi nismo ipak niža vrsta.
nego dobro, da možemo biti ravnopravni. Jedan od sugovornika baš u videu je spomenuo to kako je većina njih zapravo došla iz javnog sektora. Radili su, imali su stabilni posao u bolnici i vi ste imali stabilni posao u da, bolnici. Da, ja sam bio najmlađi šef klinike sa 40 godina 2001. godine. Čak sam tada bio i podoban. I otišao sam i maknuo sam se zato što sam shvatio da se državni sustav i svi državni sustavi u Hrvatskoj presporo razvijaju, da nema domaćinskog odnosa prema u tom državnom sustavu, da ne postoje kriteriji u kojima će se u društvu gledati ko je dobar pa da ga se stimulira, nego ko je moj, ko nije moj, ko je veliko, nije veliki. I onda se rekao, ne, ja ću samo odlučivati o sebi. I uzeo sam knjižicu i 4-5 ljudi mojih asistenata je otišlo sa mnom, ostavilo je državnu službu i mi nikad nismo radili za državu. Nikad jeste nismo li se ikad bojali da nećete uspjeti u tome? To je podsvjestan strah. Recimo, do sad sam digao 20 milijuna eura kredita i skoro sve sam vratio. Znači, još milion jedan imam za vrat. Moja sitnica, milion, je, više, da. Manje, ništa tu. Ali osjećaj da to što ste stvorili, zgradu od 2000 kvadrata, 6 katova, to nije moje. To je bilo bankino. Taj osjećaj da 3 mjeseca ne platite svoje režije, svoje lijekove, svoje materijale, plaće, doprinose ili nešto, to se nikad nije desilo. Ali osjećaj da bi se moglo desiti mi je razvilo, recimo, dijabetes. Taj stres da vam to banka sve može uzeti. Kad ste se nekako riješili tog straha vezano za financije, je li bilo onog straha ljudi će me napustiti, možda neće postojati interes za moju kliniku? Je li bilo uvijek toga? Je postoje taj neki mali strah. Taj strah se obično javi u 5. mjesecu, kad vi u 6. mjesecu, 7. mjesecu, 8. mjesecu imate svaki mjesec milion kuna manje prihoda nego troškova. I znači vi za ljeto generirate 3 milijuna kuna minusa, to je 400.000 eura. Ja nemam bogatog tatu, nema na banci neke novce skrivene, nema zemljišta, zgrade da bi ja to nadoknadio. Taj grč kojeg vi osjetite u 5. mjesecu da dolazi 6., 7., 8. jer ljudi idu na godišnje odmore, neće se operirati, vas učini jako nervozni. Ne možete ići na more pa se kupati, a ne mislite da kako ćete pokriti to. I uvijek dođe 9. mjesec u kojem to nadoknadite, 10., 11., 12. I onda nakon 10 godina sam shvatio da su ti ciklusi sezonski ljeta i recimo pred Božić, Novu godinu, da su to slabiji mjeseci. Znači imate 6 ili 7 dobrih mjeseci i 4 ili 5 loših mjeseci. Isto kao turistička sezona, da. Naravno. Sve ima svoju sezonu. Tim koji okupljate, vidjeli smo i u samom videu, je dosta vrijedan. Rekli smo već, oni su napustili dakle, jedan posao, pošli su na drugi. Koliko je teško danas naći stručnjake? Jako teško. Dakle, zato što se vrijednosni sustav se je promijenio. Dakle, ti ljudi su sa mnom uvijek puno radili i ja sam s njima dijelio i dobro i zlo. I od svojih roditelja, na koje sam jako ponosan, sam naučio da je najvažnija životna operacija dijeljenja. Ljudi znaju množiti i zbrajati, ali ne znaju dijeliti. Ja cijeli život dijelim sa svojim suradnicima, a mlade ljude tretiram kao da su moja djeca. Znači, ako u ljude ne ulažete vrijeme, energiju, emocije, novce, ljudi će vas napustiti. Isto kao što vas djeca napuste ako niste dobri s njima, ako s njima ne radite, ako se u njih ne ulažete. Znači, samo ulaganje. Samo cijeli život ulaganje. To je ljudska snaga koja je naravno svakako bitna. Dakle, ljudi moraju biti stručnjaci, pogotovo za jednu kliniku. Međutim, što je sa tehnologijom? Čuli smo u videu, nabavili ste prvi laser iz Japana, napravili ste to lasersko skidanje dioptrije, prvi u ovom dijelu svijeta. Kako je to sve izgledalo? U tom sam zahvalan mom učitelju, profesoru Čupaku, koji me primio 86. kao mladog doktora na specijalizaciju i on mi je pomogao sa svojom ušteđevinom da smo kupili taj prvi laser i ja sam uredno sve te novce vratio i dugo, dugo godina sam brinuo o njemu, njegovoj supruzi i razvio se taj partnerski odnos. Znači, uvijek morate imati nekoga ko vam u nekoj fazi pomogne. Ali imate 3 stvari kad gledate šta je vaša snaga. Većina ljudi kad bi danas pitali na šta je njihova najveća snaga, oni bi rekli upornost, ovo, ono. Ne, najveća naša snaga je zdravlje. Znači, ako ste zdravi, onda možete sve. Ako ste bolesni, imate samo jednu želju da ozdravite. Druga snaga u svakom čovjeku je njegovo znanje i njegova vještina. Znači, šta vi znate raditi, i ko je spreman da to što vi znate raditi, platit vam za to?
Znači, ne da se uhljebite sad u nekakvu državnu službu, nego ko je na tržištu rada spreman vas platiti. Znači, znanje i vještine. I treća stvar koja vam je važna u životu, ko je osoba koja će vas prenijeti iz točke A u točku B. Točka A je mjesto gdje se danas nalazite, a točka B je mjesto gdje vi želite sutra ili za mjesec ili za dvije godine stići. Tako sam ja u početku imao podršku svog profesora Čupaka, učitelja koji mi je pomogao da taj financijski dio koji ja u tom trenutku nisam imao, da uspijem na neki način riješiti. A ja sam imao ogromnu energiju, imao sam volju, rad. Ja cijeli život radim od 12 do 14 sati dnevno, uključujući i subote i nedjelje, i ne doživljavam to kao tlaku. Pa jel se umorite nekad? Ne, mislim, zato što... Ne mislim fizičke, nego psihičke. Jeste kad promatrali dijete od 3, 4 ili 5 godina? Jel se ono ikad umori kad po kući skače, trči, otvara ladice? Dakle, ja nosim tu energiju djeteta koja se ne umara, zato što me to sve... zanima, veseli, to uopće nije pitanje novca. Nije vam dosadila, zapravo cijeli život ne, se bavite zato što time. Se, zato što se ja uvijek pronađem nešto s čime se ja mogu igrati. Dakle, ja se zapravo igram, ali ne u doslovnom smislu neodgovorno, nego istražujem, radoznao sam, volim se natjecati, volim istraživati, volim osvajati nove stvari, volim novu tehnologiju. Dakle, vi danas, ono što je sreća, nakon 90. godine, Hrvatska, nakon što je postala demokratska i kapitalistička zemlja, vi ste mogli doći u banku i dignuti kredit. I za kredit ili leasing kupite opremu. Znači, ako nešto košta 100.000 nečega, onda to podijelite na 5 godina, znači vi morate vraćati 100 podijeli 5, znači svaki mjesec... Ne, na 60 podijelite, znači svaki mjesec morate vratiti, ne znam, 1.500 da bi vratili tih 100. I onda procijenite, ako je cijena tog aparata mjesečno 1.500, koliko vi ljudi trebate pogledati, dođete do neke cijene da vam je taj aparat isplativ. I stavite neku maržu 10-15%. Da i nekako dođete do povoljne računice. Dođete do računice kako ćete nešto što ste kupili danas za 5 godina isplatiti i stvoriti neku osnovu da možete kupiti sa novim pologom za novi kredit ili novi leasing novu opremu. Dakle, znači, to je fantastično. Priča koja nikad ne staje. Koja nikad ne staje, da. Idemo kratko na jedan predah, slijede reklame pa se vraćamo u studije. I dalje najpovoljniji u gradu. Plavi taksi Dubrovnik. Pozivamo vas na 6. međunarodni vinski festival Dubrovnik Festivine. U tjednu od 22. do 28. travnja u Dubrovniku će se okupiti brojni vinari, vinski znalci, novinari i naravno ljubitelji vina. Organizirat će se vinokušnje i degustacije, ocjenjivanje vina i kamenica, gala večera za stipendiranje mladih talenata iz područja kulinarstva i someljerstva, vinska škola i izleti po vinogorima Dubrovačko-neretvanske županije. Dubrovački restorani sa oznakom Wine Friend nudit će posebno kreirane menije uz birana vina. Ne propustite doći na središnju vinsku izložbu na Sunset Beach u Uvalu Lapad 26. i 27. travnja od 14 do 20 sati. Uživajte u mirisima i okusima 6. Dubrovnik Festivina. Baš mi je drago što te vidim. Moram ti nešto pokazati. Stižu kavice. Izvolite. Pogledaj što mi je stiglo prije nekoliko dana. To je neki poziv. Program ranog otkrivanja raka dojke. Svakako odi kad dobiješ poziv. Naravno da ću otići. Čim ga dobijem. Odvojite vrijeme za sebe i svoje zdravlje. Odlazak na redovite mamografske preglede spašava život. Thank you.
Zaštitimo našu djecu. Tu. Tu mi je obitelj. Prijatelji. I moji korijeni. I dalje vjerujem kako smo zemlja puna potencijala. Radišnih ljudi. Talenata i znanja. Samo se treba odvažiti. Jer želim stvoriti bolji život za svoju obitelj. Za svoju zajednicu. I ostaviti nešto bolje generacijama koje dolaze. Nema se što čekati. Bolja budućnost stvara se danas. Ostvari svoj san u Hrvatskoj. Projekt Ministarstva gospodarstva, poduzetništva i obrta. Više na ostvarisan.hr. Što hoću, to i mogu. Svoju je emisiju posvetio poučavanju o zdravlju. Muče li vas zdravstvene tegobe? Zanima vas što ih uzrokuje i kako ih se riješiti? Poslušajte savjete uglednih stručnjaka i saznajte sve što vas je oduvijek zanimalo o zdravlju. Dr. Nandi. Ponovno smo u studiju. Sa nama je posjećan profesor dr. Nikica Gabrić. Evo, prije svega, što se sve točno može napraviti kod vas u klinikama? Znači, razgovaramo o oftalmologiji, razgovarali smo sad već o nekim dubljim stvarima, nikako da dođemo do toga kakve se sve procedure mogu tu napraviti. Pa dobro, jedna od najčešćih procedura za mlade ljude, dakle od 18 do 40, 45, je lasersko skidanje dioptrije. Dakle, to su ljudi koji ne vole nositi naočale ili ne žele zbog toga što im smeta u poslu, u sportu, u gimnastici, u vatrogastvu, u policiji. Dakle, ima niz zanimanja, pa čak i TV voditeljice vjerojatno ne vole nositi naočale na televiziji. Znači, postoje ljudi koji žele svoj problem vida s pomagalom, bilo naočalima ili kontaktnim lečima, riješiti tako da ne nose naočale. Druga najčešća operacija je takozvani problem staračkog čitanja od udaljavanja, da ne možete riješiti i da vam trebaju naočale za čitanje. Treća stvar koju radimo jako često i puno je operacije sive mrene, dakle ljudi koji su starije dobi. Znači, ko dovoljno dugo živi, sigurno dobije mrenu i onda ono što smo vidjeli. Što smo vidjeli i tako. Ono što su neki možda i zaklopili oči. Ma da, ali to je tako lijepa operacija, nema krvi, nema ništa. Dakle, možda divna, običnim ljudima može izgledati možda strašno, ali sreća je to da ta operacija traje 5 do 10 minuta i čovjek ide kući, nema šava, nema injekcije, nema ništa i sutra ujutro vidi fantastično. Onda imate operacije koje su vezane za probleme od dijabetesa. Dakle, dijabetes često napada krvne žilice male, dakle na nogama, u oku, u mozgu. I onda ljudi, kada im te male krvne žilice su oštećene, propuštaju krv, moramo im raditi laser, davati injekcije, operirati itd. Onda radimo i transplantacije rožnica. Dakle, ljudi koji imaju ožiljke od herpesa, različitih virusnih upala, trauma, saobraćajnih nesreća, industrijskih povreda. Dakle, onda radimo operacije za djecu, za strabizam, onda operacije glaukoma i tako dalje. Dakle, sve se što se danas u oftalmologiji može operirati radi, osim jedne stvari, a to su recimo liječenje tumora sa radioaktivnim pločicama. To je samo isključivo država propisala da se može raditi u državnim ustanovama i to je jedna ustanova, a to je KBC Rebro Zagreb. Ali to je na našu sreću jako rijetko da čovjek dobije tumor u oko, pa se ne mora to liječiti. Znači, sve što na oku postoji, mi to radimo. To je jedan dosta ovako širok spektar svih mogućih procedura, što smo ih nekako tako nazvali, jer je dolaze turisti u Hrvatsku zbog toga. Kako ne? Dakle, trećinu, više od trećinu naših prihoda
su nam stranci. Znači, 80% su nam Slovenci, onda recimo u tih 20% su Talijani, Njemci, Austrijanci, Norvežani, Danci, sve više nam je Koreanaca, poneki Englez dođe i tako. Međutim, Englezi uvijek nas smatraju da smo mi nešto malo niži i onda se puno teže odlučuju kod nas. Dakle, medicinski turizam je nešto od čega bi Hrvatska jako mogla profitirati zato što ima izvrsne liječnike, ima dobru tradiciju medicinskih fakulteta, bolnica i tako dalje. I sve veći broj ljudi razmišlja o tome da napusti državni sustav zato što je na neki način državni sustav, iako je on dobar, solidna trojka, ipak ne može pružiti najnovije tehnologije uvijek, pogotovo u nekim stvarima koje su na granici možda estetike ili nema država dovoljno novaca da bi kupila uvijek najbolje i najmodernije aparate. Znači, to je jedan prostor koji bi Hrvatska apsolutno mogla iskoristiti puno više da manje ljudi odlaze iz Hrvatske u inozemstvo. Znači, pa što nas koči u tome da to ostvarimo? Puni potencijal zdravstvenog turizma? Pa, nažalost, mi smo prebirokratizirana država. Znači, sve što vi radite sa državom, ako može trajati jedan dan, u državi to traje 10 dana. Bilo kakav dopis, bilo kakvo odobrenje, bilo kakva dozvola. Mi bismo rekli tipična hrvatska priča. Znači, prespori smo u rješavanju tih stvari. I ako ljudi kao što su recimo ja i mnogi drugi koji su vrlo poznati i integrirani i svakog poznaju, ne mogu nešto riješiti za 1 mjesec, 2 mjeseca, 3 mjeseca, a onda kako će neki stranac koji dođe tu i želio bi nešto ulagati ili čovjek koji ne pozna ljude, on to ne može nikako riješiti. Recimo, evo, mi se spremamo već 2,5 godine da gradimo novih 5000 kvadrata u Zagrebu, ali GUP se ne donose. Evo, sad sam čuo jednu dobru vijest da bi se u 7. mjesecu GUP mogao konačno donijeti. Znači, jedna zgrada nije dovoljna. Nije više dovoljna, da. Znači, mi imamo sve veći broj stranaca koji žele, jako poznate osobe, glumci, sportaši, ne dolaze. Jel nam smijete koga tu otkriti ili je to... Pa evo, otkrili recimo Armanda Sante, poznati glumac je bio kod nas, Franco Nero je bio kod nas, pa Joe Cinque koji je naslijedio od Trumpa poduzeće jedno American Academy of Hospitality Science i dolazi na idući tjedan prva supruga od Donalda Trumpa, predsjednika Ivana Trump na operaciji. E sad, kako ste dospjeli do toga? Kako su ljudi uspjeli čuti za vas? Jer to, je to do medija, do nas, da mi sam imali doma na važnosti? Jedan moj dobar prijatelj uvijek kaže, ko mravima kaže da je šećer na 5. katu u vašoj kuhinji? Znači, postoji način ako ste dovoljno strpljivi, uporni, upravo kao što su ti mravi koji se penju sa prizemlja gore do 5. kata u vašoj kuhinji gdje je pao šećer i oni naprave put i počme dolaziti. Znači, to ne možete riješiti sa nekom reklamom, nekim novcem ili nekim hop, cup, trikot. Znači, morate 20 godina uporno raditi, graditi odnose i onda vam se nakon 20 godina posloži niz kockica koje vam otvore neki kanal za koji ne mislite da ga je moguće otvoriti. Ovako, ipak usmena predaja, dakle. Usmena predaja je jako najbolja. Važna. Jer da vama sad neko kaže postoji najbolji profesor u Tirani, bili se vi otišli operirati? Ne bi. Tako i vjerujte mi da ljudi, nažalost, Hrvatsku doživljavaju kao da se idu operirati u Tiranu. Jedan broj ljudi, upravo zahvaljujući Dubrovniku, turizmu, sigurnosti općoj u Hrvatskoj, doživljava Hrvatsku kao lijepu i pozitivnu, nezagađenu zemlju, ali Hrvatska ne odaje dojam da je zemlja u kojoj ste vi pravno sigurni. Ako vam se nešto zakomplicira i ja recimo napravim neku komplikaciju, kada ćete vi sudski dokazati da sam ja kriv? Ili nešto kad imate problem sa nekim zemljištem, sa nekim poduzećem, da isposlujete neko pravo kad vam je neko nešto napravio krivo, porezna uprava ili bilo šta. Dakle, mi smo prespori. Dakle, svijet koji je pripadao bivšoj istočnoj Europi puno brže ide naprijed nego što ide Hrvatska. A Hrvatska je bila ispred svih njih. Vi ste na svoj vrstan način nekako i probali promijeniti stanje u Hrvatskoj. Vi ste se bili i aktivirali nekako politički. Međutim, od toga ste dosta brzo i odustali. Sad nekih 5 godina ima otprilike. Pa gledajte, u to doba, upravo pred europske parlamentarne izbore, ja sam bio siguran da sa ljudima koje sam odabrao, koji su ljudi koji žive od svog posla,
koji imaju svoja poduzeća, koji ne moraju krasti, koji imaju potrebu da nešto daju društvu, smo mi htjeli nešto promijeniti. Međutim, pobjedili su neki potpuno drugi ljudi. Mi smo dobili 2,5%. Pobjedio je Sinčić, pobjedio je Božo Petrov, pobjedila je, ne znam, Mirela Holi. Šta su oni stvorili? Ja kad bi vam rekao koliko sam ja platio za ovih 5 godina porez, pali bi sa stolice. 200 miliona kuna sam platio poreza i doprinosa. A šta su oni stvorili? E, dokle god u Hrvatskoj postoji ljudi koji će vjerovati ljudima, koji, nažalost, iza sebe nemaju rezultate, možda su oni sasvim ok, ne bih htio govoriti o njima kao osobama, o njihovom poštenju i tako dalje. Ali oni mate praznu slamu, iza njih ne postoje rezultati. Samo ću prije nego što se upustimo malo više u politiku spomenuti još jednom gledateljima da se mogu javiti, da su nam telefonske linije otvorene, tako da slobodno nazovite. Možete postaviti pitanje našem gostu, otvoreni ste, tako za sva moguća pitanja. Ma, nema pitanja, za sva pitanja na koje niste odgovorili. Ne volim baš previše politiku zato što se ne da to tako lako promijeniti. Dosta ste ogorčeni, čini mi se, nakon svega toga. Jeste li razočarani svime? Ne, nisam. Dakle, probajte naći neku sredinu između lijevo, desno. Pa to je prva stvar koju mi moramo shvatiti, da Hrvatska nema dva naroda, nego da ima jedan narod i da je jedan malo konzervativniji i ruralniji, da je drugi možda malo liberalniji i urbaniji. I mi moramo shvatiti da se moramo pomiriti međusobno i da ne moramo stalno ratovati crveni i crni i da postoji toliki broj pitanja koji povezuje jedne i druge i on je puno veći nego ona pitanja koja nas razdvajaju. Prema tome, mi moramo prestati sijati mržnju, neprijateljstvo među nama Hrvatima, jer nas je sad ispod 4 miliona i nećemo imati budućnost ako nas nastave ljudi napuštati iz Hrvatske. To je najveća pošast za Hrvatsku, da mladi ljudi ne vide u Hrvatskoj budućnost. A to su dva razloga, dva emotivna razloga. Prvi je osjećaj nepravde, a drugi je osjećaj ogorčenosti da se ne može sustav promijeniti. I ta nepravda i ogorčenost, nemogućnost promjene, ljude čine da ode potražiti budućnost negdje drugdje. Znači, nisu samo to ljudi koji su ugrožene egzistencije. Recimo, ljudi iz Slavonije koji odlaze sigurno su siromašniji nego ovi koji odlaze iz Dalmacije ili iz Zagreba. Ali nama odlaze mladi ljudi koji znaju jezike, koji su završili fakultete i 90% njih se, nažalost, neće vratiti u Hrvatsku. A zasnovat će obitelj, vjerojatno. Zasnovat će obitelj, dobit će djecu, djeca će se početi integrirati u zapadnom svijetu i jako teško ćemo mi te ljude vratiti. Znači, vi ste predlagali zapravo tijekom te svoje političke aktivnosti određene formate kako možemo vratiti te ljude. Pa prvo neki format, mi moramo potpuno promijeniti politiku prema našoj dijaspori koja je brojna, koja je uspješna i koja je usvojila zapadne civilizacijske oblike ponašanja i jako bi nam dobro danas došla da oni i njihova djeca dođu u Hrvatsku, rade i pomognu nam gradi Hrvatsku. Međutim, mi smo njih izvarali za vrijeme Domovinskog rata, izvarali smo ih u pretvorbi, izvarali smo ih u svim njihovim pokušajima da nešto u Hrvatskoj naprave poslove. Ljudi su se razočarali i rekli mi se ne želimo više vratiti. E sad, zašto se to nama dešava? Dakle, ako gledate zadnjih 300 godina, nećemo se sad koncentrirati ni na 30 zadnjih u demokratskoj Hrvatskoj, ni 60 ili 70 u komunističkoj Hrvatskoj, u zadnjih 200 godina. Uvijek imamo isti broj glupih, srednje obrazovanih i pametnih. Ali u nekim fazama nam ide bolje, u nekim lošije. Uvijek nam ide dobro kad onih 5% pametnih i obrazovanih vodi. Kada mi počnemo ljude vaditi iz prosječnih i ispod prosječnih da oni vode sustave, onda imamo problem. Dakle, današnja kriza je kriza vođenja sustava. Imamo poziv. Ako se ne varam, Dragutin je sa nama. Dobar večer, izvolite. Dobro večer. Alo. Dobro večer. Dobar večer. Mislim ste jedan na jedan. Izvolite. Dobar večer. Dobro večer. Evo, lijepo pozdravljam profesora Gabrića. Ja sam Drago Mamić iz Zagreba. Znam sve što se radi u kliniki Svjetlost. Bio sam i sam pacijent. I vrlo sam zadovoljan. I, nažalost, znam jako puno ljudi koji su išli u Svjetlost na ispravljanje tuđih grešaka. Ali dobro, pustimo se to. Ja imam pitanje. Kad sam na moru 3 mjeseca u ljetu, gdje mogu da ne idem u Zagreb, doći ako mi nešto treba.
Pa klinika Svjetlos ima u Splitu, ima u Budvi, ima u Sarajevu, ima u Banja Luci, ima u Novom Sadu i u Skopju. Znači na moru nam je najbliže Split. Super. Hvala vam lijepa, Dragec. I samo tako nastavite dalje. Poštovanje. Hvala vam lijepa na pozivu. Evo, nekako nas je gospodin pretekao. Naravno, trebali smo doći i do toga. Dosta ste se raširili, evo, u sve zemlje regije. To je zanimljiva stvar. Jeste li onda izgubili malo kontrolu? Je li možete još uvijek nadzirati da je standard u svim tim institucijama na visokoj razini? Pa ne gubite kontrolu. Dakle, to je samo znak da mi pokušavamo napraviti ono što je normalno u svijetu. Znači, u normalnom svijetu nije problem imati jedno poduzeće, nego možete ih imati više podružnica. To znači da imate visoki stupanj dobro organiziranih profesionalaca koji rade posao bez obzira gdje se nalaze. Zamislite da imate apoteke koje samo funkcioniraju u Zagrebu, a ne funkcioniraju u Dubrovniku. Ili da imate samo dućane koji funkcioniraju u Zagrebu, a ne funkcioniraju u Dubrovniku ili drugim gradovima. Znači, čim imate veći broj poslovnih jedinica, to govori o vašoj sposobnosti da podignete organizaciju, motivaciju, sve što radite na jedan viši nivo. E sad, zašto sam to radio? Pa kad sam bio mlad, onda je bio čuveni Fjodorov u Rusiji koji je imao 13 klinika i on je to napravio, bio je genijalan, imao je puno inovacija, ali je malo napravio ipak uz pomoć države. I onda sam sebe pitao kao mladić, pa ako je Fjodorov mogao napraviti 13, pa zašto ne bi ti mogao? Kao da si nagomilavate posao stano. Nego je to izazov. Dakle, zašto se ljudi penju na Triglav, pa nakon Triglava se penju na Mont Everest, pa se penju na Mont Blanc ili na Kilimanjaro. Dakle, ljudi testiraju koliko mogu. I time na neki način podižu svoju sposobnost i motivaciju da više rade, da se bore, da se mijenjaju, da budu bolji i da podižu tu. Zašto ljudi trče? Pa trčite prvo 100 metara, ne znam, 20 sekundi, pa onda trčite 18, pa dođete na 10 sekundi. Ili ovi svjetski prvaci dođu na 8, 9. Posjećujete često sve te klinike? Svaki mjesec, dakle po dva puta, dakle 7 klinika, 14 dana mjesečno sam na putovanju. I naravno operirate? Recimo 10% moram ja operirati za ljude koji baš žele da ih ja napravim ili koji su neki ljudi koji su meni poznati ili su možda nešto složenije stvari, ali recimo 90% moji ljudi savršeno rade, samo što ljudi vam se vežu na ime, a uskoro ćete sigurno saznati, imate brojne ljude koji su dobri, profesorica Dekaris i doktor Barišić i docent Lazić, docentica Mravičić. Dakle, svako od njih, doktorica Bohar. Dakle, imate niz mladih ljudi koji su dio strukture i koji su sad već ljudi koji predaju po svijetu, drže predavanje, operiraju i sve. Samo još uvijek na neki način se povezuje moje ime sa Svjetlost. Ja bih puno rađe da oni dođu u emisiju pa da njih čujete i vidite da su super. Nego možda čak i bolje nego da sam ja. Nas zapravo zanima hoće li svi ti stručnjaci jednog dana možda doći u Dubrovnik. Namjeravate li ovdje otvoriti kliniku? Pa to dugo vremena sam razmišljao o Dubrovniku. Glavni nekako problem, u svojoj regiji, jel? Glavni problem regije van Dubrovnika je mali broj stanovnika. Znači, da bi ozbiljan posao radili, vi morate imati oko 400 do 500 tisuća stanovnika koji imaju određeni broj bolesti u postotku da bi mogli isplatiti svoj biznis. Da, ako znači, vi imate malo mjesto, naravno. Vi ne možete preživjeti. Minimalna investicija za jednu, recimo, malu kliniku od 500 kvadrata vam je 1,5 do 2 eura. E sad vi imate u Dubrovniku živi 50.000 stanovnika. 50.000 stanovnika vam ima, ne znam, recimo 100 mrena godišnje. Vi sa 100 mrena operacija godišnje ne možete to otplatiti. Jer znači, se u Zagrebu toliko dnevno odradi otprilike. Da, bravo, evo, ili tjedno. Evo, razumijete? Došli smo do poante. Dakle, 30% ljudi nosi naočale. Samo 30%, ali ne mogu svi ljudi doći kod mene. Da. Niti ja mogu imati monopol. I vi morate procijeniti gdje možete napraviti. Zato smo išli na velike gradove. Ili, recimo, kao to što sad Budva, ona zapravo pokriva cijelu Crnu Goru. Znači, dolaze ljudi, zadovoljni ste kako da, sve funkcionira. Čak i jedan dio Dubrovčana nam dođe u Budu napraviti kontrole. Pa svakako nam je bliže nego Zagreb. Da.
Idemo ponovno na kratke reklame pa se onda vraćamo. Imamo još jedan veliki niz tema. I dalje najpovoljniji u gradu. Plavi taksi Dubrovnik. Mi je drago što te vidim. Moram ti nešto pokazati. Stižu kavice. Izvolite. Pogledaj što mi je stiglo prije nekoliko dana. To je neki poziv. Program ranog otkrivanja raka dojke. Svakako odi kad dobiješ poziv. Naravno da ću otići. Čim ga dobijem. Odvojite vrijeme za sebe i svoje zdravlje. Odlazak na redovite mamografske preglede spašava život. Zaštitimo našu djecu. Vratili smo se u studio. Profesor dr. Nikica Gabrić i dalje je gost ovog tjedna emisije 1 na 1. Dakle, razgovarali smo malo o politici. Međutim, moram spomenuti jednu stvar. Vi ste tijekom ponovno svoje političke aktivnosti spominjali jednu zanimljivu ideju, a to je da bismo trebali smanjiti broj županija, smanjiti broj županijskih bolnica, da bi na čelu bolnica trebali biti menadžeri, a ne liječnici. Sad, malo nam to objasnite. Pa gledajte, ja mislim da zemlja sa 4 milijuna stanovnika koja je kao kifla napravljena bi trebala imati najviše 4 ili 5 ili 6 županija. 20 županija je preveliki broj i prevelika administracija da bi mi funkcionirali. Dakle, Slavonija bi trebala biti jedna regija, Dalmacija druga, Istra, Kvarner, Primorje treća, Središnja Hrvatska, Sjeverna Hrvatska i Zagreb, to vam je 6-7 županije. Drugo, na taj način bi zapravo racionalizirali, jer šta mi radimo? Mi imamo preveliku količinu birokracije, preveliki broj ljudi koje mi hranimo, a ne proizvode ništa. Oni su samo ljudi koji troše. Ali šta su oni? Oni su zapravo glasačka mašina vodećih velikih stranaka koja je uhljebljena i time se osigura opstanak na vlasti. Projekt koji sam ja zagovarao i za koji mislim još uvijek da je vrijedan projekt je da Hrvatska postane drugi dom za strance. Dakle, kad bi više staro nacrtali od Istre, od vrha Istre, 500 km gore, došli bi do podataka da u tom području, dakle, Slovenije, Austrije, Sjeverne Italije, Južne Njemačke, Švicarske, živi 64 milijuna stanovnika. Tih 64 milijuna stanovnika ima indeks bogatstva 144. Znači 44% su bogatiji nego prosječni Evropljani, stari Evropljani, bez istočne Evrope. Da unutar tih 64 milijuna ima 14 milijuna penzionera, ljudi starijih od 65 godina. Kad vi pogledate demografski, ta većina od tih ljudi ne živi sa svojom djecom, oni žive sami. I sad kad bi mi napravili da dođu živjeti 6 mjeseci u Hrvatsku i da troše 50 eura dnevno i da ih je 2 milijuna od tih 14 u Hrvatskoj, mi bi imali prihod od 27 milijardi eura godišnje. Mi danas od cijelog turizma u Hrvatskoj imamo 10 milijardi. Dakle, mi bi stvorili kontinuirane potrošače izvan sezone ili čak cijelu godinu. Mislite da imamo kapaciteta za to? Apsolutno. Veliki je to broj ljudi. Ma,
ok, ne možemo očekivati da dođe svih 14 miliona, ali možemo postaviti cilj da, ne znam, za 5 godina živi milion stanovnika, a za 10 2 miliona. Dakle, kad gledate Floridu, Florida vam ima 10 miliona stanovnika. 50 miliona ljudi se spusti sa sjevera Amerike i živi u Floridi 6 do 8 mjeseci. Znači, od 10. mjeseca do 1.5. Poslije 1.5. niko ne živi na Floridi jer je prevruće. 80% bruto nacionalnog dohotka Floride potiče od staračkog ili turizma treće dobi, da ne ispadne sad staračko. Znači, turizma treće dobi. Da budemo korektni, zato što su to ljudi koji nisu izraubani, koji su još uvijek intelektualno očuvani, fizički su očuvani. Oni žele uživati, trošiti novce na svoje zdravlje, na svoje zadovoljstva, da tih 15 ili 20 godina života, koliko je još ostalo, žive relaksirano. Njihova djeca su sasvim drugačija. Znači, Hrvatska nikad nije se o tome izjasnila. S time su se rugali i desni i lijevi. Ja mislim da je to fantastičan projekt. U međunarodnoj podjeli rada, nekoj i strateškim studijama koje sam čitao, pa Hrvatska je predviđena za takvo nešto, da bude zemlja za odmor sjeverne i Evropljana. Samo ako mi provedemo taj projekt, onda ćemo mi u tom projektu biti partneri. A ako ga stranci budu provodili, onda ćemo mi samo biti sluge, a oni gospodari. Vi imate, dosta ste bliski prijatelji sa pojedinim ljudima koji su visoko pozicionirani, i lijevima i desnima, možemo reći. Jeste li iznijeli tu ideju i kako su reakcije? Naravno da sam iznio, ali znate šta je veliki problem? Mi smo jedan sustav zamijenili sa drugim sustavom. Ako pogledate u staro socijalističko doba, klatno svijesti je bilo pomaknuto prema tome da je bio kolektiv, društvo važni, a pojedinac je bio nevažan. Dolaskom demokracije, kapitalizma, klatno svijesti je otišlo u sasvim drugom pravcu, da je pojedinac neprikosnoven, njegova ljudska prava, njegove interesi itd. Međutim, čovjek koji samo brine o sebi je čovjek sužene svijesti. Sužena svijest je na neki način bolesna svijest. I vi ne možete od ljudi koji imaju suženu svijest napraviti progresivno društvo. Mi moramo to klatno dijelom vratiti u ravnotežu. Dakle, ja sam prvi koji potiče poduzetništvo, volim poduzetništvo, ali ne može sve biti privatno, moramo nešto raditi za zajednicu. Moramo tako da ipak ljudi imaju interesa. Tako je, znači mi moramo raditi za društvo. Kad bi neko sad pitao šta je interes Dubrovnika, to bi jako teško bilo definirati. Šta je interes Zagreba ili šta je interes Hrvatske? Dakle, za to moraju postojati strateške grupe koje će promišljati poziciju Dubrovnika, Zagreba, Hrvatske 20, 30, 50 godina unaprijed. A ne dolaskom svake vlasti mijenjati strateške pozicije u kojim će se taj grad, to zdravstvo, taj turizam mijenjati svake 4 godine. Imamo još jedan poziv. Sa nama je Mihajlo, ako se ne varam. Dobar večer, izvolite. Dobar večer. Izvolite. Pozdrav vama i vašem gostu. Moja supruga boluje od generacije Makne. Da li po tom pitanju imate nešto, neke aktivnosti? Dakle, postoje dvije vrste bolesti makule. Postoji suha degeneracija makule i vlažna degeneracija makule. Suha degeneracija makule se liječi vitaminima i... Samo ako možete... Malo samo smanjite. Halo, smanjite malo vaš televizor. Znači, suha degeneracija se liječi sa vitaminima, a vlažna degeneracija makule se liječi uz pomoć injekcijama koje se zovu anti-VEGF, ima Avastin, Lucentis, Eylea i neki drugi lijekovi. Potrebno je da vaša gospođa dođe na pregled ili u bolnicu ili kod nas ili kod nekoga da se ustanovi da li ima suhu ili vlažnu degeneraciju. I može se pomoći. Evo ga, ja se nadam da naš gledatelj dobije odgovore na svoja pitanja. Zašto imate spremne odgovore? To vas kao da vas svakodnevno pitaju takve stvari. To vam je imate u nekom memoriji i onda samo iz kompjutera povlačite. Na brzinu ovako, bez problema. Dobro, koliko je teško pratiti trendove u oftalmologiji? U videu smo čuli kako je klinika sama, mislim na ono u Zagrebu, kako je dosta moderna, kako su vaši zaposlenici ponosni time sa kakvim strojevima rade. Koliko je to onda teško pratiti? Pa nije to tako teško. Evo, samo ćete nam malo na mikrofon popraviti, da vas možemo čuti. Znači, to nije teško pratiti, zato što se
krupne stvari u tehnologiji dešavaju svakih 5 do 7 godina. Isto kao što kad gledate automobili, svakih 5 do 7 godina se promijeni njihov dizajn i promijene se neke stvari u motorima, u uređenju itd. Tako i u medicini. Svakih 5 do 7 godina dobijete neke nove poboljšanja aparate koji recimo za 10, 15, 20% bolje rade nego prethodni aparat. Jutros sam je bio u posjetu gospodin koji je predstavnik Johnson & Johnsona u Beču, to je jedna od najvećih farmaceutskih kompanija, i dobit ćemo istraživanje novih leća koje se ugrađuju u oko, mi u svjetlosti i još dva centra u cijeloj Europi. Znači, to je nešto što vam pokazuje i daje vam osjećaj zadovoljstva. To nikakvi novca ne možete kupiti. Ali osjećaj da netko izvana prepoznaje kako radite, koliko ste kvalitetni. I bez obzira što dolazite ono iz male zemlje, što me to uvijek jako smetalo da su nas ignorirali zbog toga, oni vam sad priznaju da vi to dobro radite i daju vam da vi istražujete za cijelu Europu i svijet tu vrstu leća. Znači, to je nešto što, ja vam ne mogu to iskazati, novac je nebitan. Taj osjećaj zadovoljstva i sreće da ste priznati i da možete biti dio tog svjetskog društva koje je top, top, top. Evo, čini mi se da su nam se telefonske linije užarile. Dosta ste poznati. Božena nam je na liniji. Božena, dobar večer, izvolite. Dobar večer, poštovanje doktoru Gabriću. Ja bih htjela jedno pitanje. Ja sam dugogodišnji dijabetičar, preko 30 godina, i imala sam zakazanu vitrektomiju u Splitu, nažalost na firulama. Pokvario se aparat koji čak 7.1. mi je javljen termin. Bila sam u vas na klinici u Splitu, u doktora Znaora, krajem 11. mjeseca, i naravno cijena je malo tropo, što mi rečemo. E sad, htjela sam vas pitati što mi vi kažete o tom zahvatu i koja je stvarna cijena i da li se u vas čeka na klinici i koliko, kako? Dakle, cijene su vam stvar kad vi čujete koliko to fond plaća i koliko to plaća se privatno onda i koliko to vani košta. Evo, recimo, fond vam to plaća 2000 eura s time da je bolnici kupio aparat, kupio i sagradio bolnicu, plaća i davanje plaće. U nas košta 3000 eura, ali možemo vam dati popust od recimo 1000 eura. Ako ste siromašni, ne možete. To u Sloveniji košta 5000 eura, u Austriji košta 5000 eura, u Njemačkoj košta 7000 eura, u Švicarskoj košta 10000 eura. Znači, mi moramo shvatiti da cijene u medicini, dakle aparat kad ga ja kupim, jednako što u Njemačkoj, Italiji, Austriji, Sloveniji i Hrvatskoj. Ono gdje je cijena niža naša u odnosu na drugo je cijena rada. Dakle, naša cijena rada je 3 puta niža nego cijena u zapadnim zemljama. Znači, ali mi napravimo za ljude za koje procijenimo da su siromašni i da ne damo im popuste maksimalne. Znači, javite nam se u Zagreb, ne čeka se uopće. Dakle, vi od danas nas u roku 2 dana dobijete operaciju. Evo ga, pravodobna informacija svakako. Ja se nadam da sam vam. Ali, nažalost, to košta. Košta, recimo, set koji se samo jedan put upotrebi za vitrektomiju, gospođo, košta 1500 eura. Znači, imamo set instrumenata s kojima mi grickamo taj vitreus i čistimo i on se baca zato što se on bi se mogao resterilizirati, ali mi ne smijete ga resterilizirati da ne bi nekome prenijeli neku bolest. Mjera opreza, svakako. Dakle, to samo za jednu osobu, dakle, paket otvori se, operira se i baci se. Samo još jedno pitanje moje za kraj, nemamo više poziva gledatelja jer nemamo ni vremena više. Operirali ste toliko puta, našao sam brojku koja kaže 40.000 puta. Vjerojatno sad i više. Pretpostavljam, naravno, iz dana u dan raste broj. Ukratko, je li bilo nekih ekstremnih uvjeta što vam se onako baš urezalo u pamćenje? Jeste li imali neku žurbu, veliku publiku? Pa recimo dva događaja bi istaknuo. Negdje ranih 2001. i 2002. operirali smo u Ljubljani, najbolji doktori iz cijele Europe, i među njima je bio i doktor koji je osobni oftalmolog princa Charlesa. I on je došao tako, nastupio je samouvjereno i sve.
da kad sam ja operirao, onda radite i sa lijevom rukom i lijevom i desnom rukom i lijevom nogom i desnom nogom. Onda sam osjetio drhtaj, recimo, desne, eto, to su, desne noge. Bio sam, inače nema nikad tremu. Vidjeli za to, a recimo jedan od najdražih momenata koji mi se desio u karijeri kad sam operirao u Moskvi na Fjodorovljevom institutu. Amerikanci su dali da predstavljamo neku novu tehnologiju. Samo ja sam operirao 6 minuta, a njihov najbolji doktor 17 minuta. I kad smo ušli u dvorane posle operacije, 3000 ljudi van plješće i ustane se. To je neki... Naježite se kad to osjetite da dobijete respekt i poštovanje od tih ljudi. Puno vam se hvala na večerašnjem gostovanju. Hvala vama na pozivu. Prenijeli veliki dio znanja. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pažnji. Svakako ostanite dalje uz program Dubrovačke televizije.